Kad ja ću biti policajac. Još kao dječak znao sam da ću kad odrastem biti policajac. Od malena bila mi je želja štititi ljude. Zamišljao sam da sam glavni policijski junak u akcijskom filmu u kojem na kraju pravda pobjeđuje. Maštao sam da ponosno stojim u svečanom postroju u kojem baš ja imam tu čast držati hrvatsku zastavu u rukama. Tako sam silno htio biti policajac i ta me želja nije napustila. Postala je stvarnost. Sretan sam. Policijska škola Josip Jović postala je moj novi dom, a dani u njoj puni su izazova. Uostalom, pogledajte. Buđenje, ustajanje, spremanje, doručak. Postroj, podizanje stijega. Policijska škola Josip Jović upisuje učenike u 3. razredu policijske škole. Na taj način vršimo obrazovanje u policijskoj školi. Također, bitno vam je napomenuti i znati da policijska škola ima program srednjoškolskog obrazovanja odraslih za zanimanje policajac i policajka. U našoj policijskoj školi poseban značaj dajemo osim izvrsnosti i vama kao subjektima koje educiramo na posebne ranjive skupine u društvu, da u svom budućem radu imate senzibilitet i znate kako postupati prema njima, a u cilju upravo zaštite prava tih posebno ranjivih skupina u društvu. Interaktivna nastava, teorija i praksa. Što su uopće ljudska prava? Kako bismo ih opisali? Ljudska prava su prava koja su propisana Ustavom i koja čovjek stječe rođenjem zato što je čovjek živo biće i svako ima svi imamo jednaka ljudska prava i niko nema pravo oduzimati nam nekakva prava ili slobode, a za policijskog službenika vrlo su važna ljudska prava zato što zapravo ona njemu daju nekakve smjernice u njegovom postupanju i niko ne želi da oduzimati drugima ljudska prava jer isto tako ne želi da drugi oduzimaju njemu. Treba prije svega poštivati ljudska prava, a u onim izvanrednim situacijama treba štititi ljudska prava jedne od druge osobe. Lijepo. Zato i jesmo policijska škola od ove godine postali škola ambasador Europskog parlamenta, jedna od nekoliko škola u Republici Hrvatskoj, da još više promičemo ljudska prava. Policijska škola Josip Jović brine o svojim učenicima i na način da im kroz školovanje nudi podršku kroz stručni tim koji brine o učenicima za vrijeme njihovog školovanja, a stručni tim se sastoji od psihologa, pedagoga i defektologa. Cilj rada psihologa na policijskoj školi bio bi da on radi na očuvanju i na poboljšanju mentalnog zdravlja učenika i polaznika. Dakle, posao pedagoga ovdje u školi je između ostalog da rješava nekakve probleme koje imate vi svako osobno kao učenik u ovom razredu, bilo da imate neke poteškoće u učenju ili da se s nekim najbolje ne slažete, bilo ovdje u učionici ili u domskom smještaju. Najvažnije je da je naš cilj da ovdje stvorimo za vas jedno podržavajuće okruženje, da bi vi mogli razviti neke kompetencije u socijalnim odnosima sa drugima, iz jednostavnog razloga što je to jako važno za vaš budući posao policijskog službenika. Znam da svi želite sudjelovati, ali ovog puta ćemo odrediti ko će biti sudionik. Zatim, želim vidjeti ovaj tu dio. Neko gledao, digni ruku, kad bi, evo, nemoj ti žuriti, slušaj što ti on govori. Prvo idu noge. Gospodine, spustite ruke, skupite noge, nagnite se tijelom prema naprijed. Uhićeni ste radi narušavanja javnog reda i mira, imate pravo na šutnju, imate pravo na branitelja i imate pravo da se obavijesti neko od vaših člana obitelji. Jeste li razumjeli svoja prava? U redu, gospodine, pođite s nama.
Lucija, reci nešto, kad su pitanje papilarne linije, posjeća li te možda Ivan Vučetić? Znači, Ivan Vučetić je prvi koji je riješio slučaj ubojstva u svijetu pomoću izuzimanja otisaka papilarnih linija i ti otisci su prihvaćeni na sudu kao dokaz. Njemu u čast danas u Zagrebu imamo Centar za forenzička ispitivanja, istraživanja i vještačenja. Vrijeme za dobar ručak. Dnevni odmor. Sportske i kulturne aktivnosti. Nalazimo se u borilačkoj dvorani na Policijskoj akademiji gdje se odvija nastava iz predmeta sporta i samobrane. Cilj ovoga predmeta i sporta općenito na Policijskoj akademiji je da stvore ono što je primarno bitno za izvođenje njihovih zadaća u poslu koji policijski službenik mora obavljati. Postoje zadaće koje su specifične i za koje mora biti kondicijski spreman. Primjerice, kada govorimo o spašavanju nesrećenih osoba, potrebno je imati određenu snagu kako bi se te osobe prenijele sa jedne pozicije na drugu. Dakle, ovaj posao je jako bitan što se tiče kondicijske pripreme i što se tiče samoga sporta. Dobar dan, gospodo. Završili smo za sportom, idemo izvršiti osobnu higijenu, iza toga obavezno učenje. Nakon obaveznog učenja, spremni za večeru i večera. Jesam bio jasan? Da. Idemo izvršiti zapovjed. Na zapovjed. Timski rad i prijateljstvo za cijeli život. U predvečerje postroj i spuštanje stijega. Večera, zdrav san i novi dan.